pogled na pazu i sami greben Reovačke grede, sami Reovački, znači kulovar, alpinistički poligon. Iza ove krivine na četvora se pogled na sami vrh Orijena, vuči zub i konstantan pogled na samu, znači Reovačku gredu, sami vrh Pazova, Reovačke dolove, znači pogled na sami vrh Orijena pred samu izlazak iz krivine. Evo nakon posljednje ovih zastavica za trku ili za trail. Porata kao rijen sad luka, ako sam udao gasa do... Evo mi sad je malo sunca, ovo gdje nema sunca, boga mi nabit. Ovaj, baš malo se žikao, da to odmah dan gas ima. Ovdje gdje mi sunce malo smanjim, ovaj. Da se malo još sunčan iskoristim i to, ovaj. Prolazu. Kakak je se on nikog.